nešto novo najnovije od Franje Labuda i Ibre Jahića, specijalno za Crne Labudove, posebno za Harca Vokića, najboljeg Labuda i nikad nežaljenog. Od Franje Labuda i Ibre Jahića za Crne Labudove i ostalo društvo. Tekst napisao legendarni tekstopisac Salkan Salko Kerla. Sajtovići blizu Kalesije i tu su se rađa gazije. Jedan od tih gazija je Harim koji poslije svoj život podari. Haris Vokić gazija je bio, u ratu je život izgubio. Nije bilo hrabrijeg mladića od Harija i Keke Spahića. Nije bilo hrabrije mladića od Harija i Keke Spahića. Sajtovići, cijela Kalesija, sjećati Harija i ostali bosanski sinova pripadnika Crnima Budova, i ostali bosanski sinova pripadnika Crnima Budova. Nešto novo najnovije, specijalno od Franje Labuda i Ibre Jahića, za Crne Labudove, za najboljeg Labuda Harca Vokića i nikad nežaljenu. Nešto novo najnovije od Franje Labuda i Ibre Jahića za sam narod. Za njih ide pjesma ova, za gazije Crnima Budova, što nosiš i crne uniforme Labudove, znali su po tome. Za Harija Labuda gaziju Sajtovići pjesmu posvećuju. Za Vladimiran Haric Vokić bio, uđe je Labud odletio. Za Vladimiran Haric Vokić bio, u ženet je Labud odletio. Sajtovići, cijela Kalesija, Harija i ostali bosanski sinova pripadnika Crnila Budova, i ostali bosanski sinova pripadnika Crnila Budova. Nešto novo najnovije, specijalno od Franje Labuda i Ibre Jahića, za sve gazije, posebno za gaziju Harca Vokića, najboljeg borca i nikad bežanjenog, za Crne Labudove.
od leteše devije rajske ptice. Pamit će i sajtojići, a i drbenice. Pamit će i šer, a i like. Jer su bili gazije velike. Godinama priča će se priča o herojstvu Arista Vokića i heroja Spahića Sumana, što se neće zaboraviti nikada. I heroja Spahića Sumana, to se neće zaboraviti nikada. Sajtovići cijela Kalesija, uvijek će se sjećati Harija. I ostali bosanski sinova pripadnika Srbila budu. I ostali bosanski sinova pripadnika Srbila budu. Pripadnika Srbila budu.